Isusovi prijatelji, hvalim Isus i Marija. Dobrodošli na 27. Dugu, festival duhovne glazbe koji su nam pripremili naši domaćini, pjevačko društvo mladih Trinitas, zajedno sa svojim prijateljima iz Biskupijskog zbora mladih. Promatrajući ih ovdje, vjerujem da isti ritam ponosa u srcu sa mnom dijelite svi vi, kao i župnik naše Lubriške župe, veličasni Kristijan Stojko i sužupnik, veličasni Petar Mlakar. Molim ga da nam uputi pozdravne riječi. Hvala si, Marija. Evo sve vas lijepo pozdravljam i radujem se što ste došli u tako velikom broju večeras podržati ovu našu mladost i radost koja nam je pripremila jedan prekrasan festival. Evo bio sam na nekoliko proba, malo ih slušao, zvuče jako lijepo, izvrsno, pa vjerujem da će nam ova večer biti svima na blagoslov i na duhovno osvježenje. Evo, festival se zove Duga, zato što u Starom Zavjetu Bog je sklopio svoj savez sa čitavim svijetom i prirodom i sa svim vjekovima, tu smo i mi, i Bog je obećao da će čuvati ovaj svijet od nevolje, od zla koje bi uništilo cijeli svijet. Duga označava, znači, jedno Božje obećanje, evo tu sam, čuvam vas, brinem se za vas. Ona nastaje, evo, kada imamo oblake, kiša je, a negdje iza oblaka je sunce koje svojim zrakama prodire i onda nastaje taj, evo, prekrasan fenomen duge. I kao da nam je htio nekako poručiti, evo, da i kad su u našim životima nekakvi oblaci, iza tih oblaka je sunce koje svijetli i poziva nas, evo, da se uvijek uzdamo da je on s nama i kad je lijepo i kad nema oblaka i kad ih ima i kad je vruće, da je s nama uvijek. I baš zato što, evo, su tu neki oblaci, baš zato i nastaje duga. Evo, baš zato što u životu nekad se nešto teško događa, Bog možda upravo uz pomoć toga radi nešto predivno. Evo, neka večerašnja večer, ovaj festival, ove pjesme pobude u nama i učvrste nas, prodube nas u vjeri, pouzdanju Gospodina i neka njegovo svjetlo po ovim našim mladima zasija u našim srcima i neka rastjera sve oblake. Uživajte. Dobro ste došli. Dobro ste večeras pred licima ovih mladih ljudi koji nam imaju nešto važno za poručiti, zaustavili svoje korake. Svi naši susreti satkani su od koraka. Ovo svetište pamti nebrojene, koji su obojani različitim tonovima radosti povrataka i tuge rastanaka. Svi neprestano nekamo dolaze i odlaze, ali netko ipak ne. Netko nikada ne odlazi. Isus nikada ne okreće leđa, nego u svoje otvoreno srce prima naše korake. Večeras dolazimo nasloniti svoje glasove na njegovo rame. Dolazimo mu šapnuti što nam je na srcu. Dolazimo ranama njegova srca priljubiti svoje usne. Želim vam da se ugodno osjećate u nadi da će nježnost toga poljupca dirnuti cijelo nebo, koje će priknuti svoje uho da posluša kako lijepo zvuči kada se glas s ovih naših putova pomoli u predvorje raja. U nadi da će ganuti sve njegove stanovnike i sve naše drage koji su nekad ovdje, a sada će s druge strane neba skupa s nama pjevušiti o radosti, dolaska i susreta. Pjesme Dolazim i Gospodu mom.
čovjek želi iskazati svoju ljubav. Kaže, vrlo romantično, da će te nositi ko kap vode na dlanu i da će ti skinuti sve zvijezde s neba. Predivno čudo ljubavi. Gotovo da ne možemo zamisliti ništa više. A gospodin kaže, gle, u dlanove sam te svoje urezao. Nisi samo kap vode na dlanu koja može presušiti, koju netko može obrisati, nego si urezan. Urezana si u Isusovu dlanu. Kada pogledamo križ i shvatimo da on te riječi nije samo romantično mislio, nego životom potvrdio, do krvi, pomislimo da je to vrhunac. Ali tada on u svojoj ljubavi ide još dalje. Ide pripraviti nam mjesto, ne spustiti ti zvijezde na zemlju gdje ih netko može uprljati ili pogaziti, nego tebe podiže u čistoću neba. Na svom dlanu tebe uzdiže među zvijezde i prigrljuje u svoje lice da u sjeni njegovih trepavica počineš od svih prljanja ljudi, svih gaženja neprijatelja i svih oluja svijeta. Na tvom dlanu.
svetoga Franje Asiškoga. Piše kako su mu usta bila ispunjena glasom, ali još više slatkim osjećajima. Kad bi izgovarao ime Isus, sve bi oblizivao usne, jer je sretnim nepcem kušao i gutao slatkoću ove riječi. U tom iskustvu ime Isus, koje sjaji nad svakim imenom i snagom ispunje nas, u toj ljepoti imena Isus, pred kojim tama drhti i strahovi bježe, pozvani smo okusiti slatkoću suživota i snagu zajedništva u Kristu. Zajedno u Kristu i svake slave dostojan. Yeah.
lako možemo prepoznati po glasu, po obrisima tijela, po smijehu, po koraku, po stilu odijevanja. Kao kad nam netko blizak zatvori oči sa željom da pogodimo tko je. Najčešće već po disanju iza leđa odgonetamo tu malu zagonetku. Slično nam i gospodin kao najbliži i najbolji prijatelj pokriva oči tu na zemlji i ne vidimo mu jasno lik. Ali kao da nas u toj igri pita, pogodi tko je. Pogodi čije su usne šapnule tvoje ime. Čiji dah ti daje odmora i krijepi dušu tvoju. Prepoznaješ li glas koji te zove za svoj stol, da ti služi, za svoju trpezu, da s tobom i za tebe trpi? Tko je to? Petar Havajić zna. Nismo prepoznali, ako zbog buke koja nas okružuje nismo čuli Isusa, kome ćemo se podužiti? Ako ne vidimo njegov put, tko će nas usmjeriti? Tko je naš tri spa za mene? A tko drugi nego mama? Ona uvijek ima rješenje za naše probleme. Tena i Marija vode nas u krilo prečistog srca Marijina. Thank you.
spasa za nas. Sveti Papa Ivan Pavao II. Rekao je nešto jako važno. Isus je taj koga tražite kada sanjate o sreći. On je taj koji vas čeka kada vas ništa drugo što ste pronašli ne može zadovoljiti. Isus je taj spas koji nas poziva da mu otkrijemo sve tajne svoga srca, bez srama i bez straha, jer on nas neće izdati. Njegova presveta krv o tome svjedoči. Govori nam ovdje u Ludbregu da on nikada neće izdati našu ljubav. Ostaće joj vjeran kao i na Golgoti volji očevoj. O njoj pjeva Vlatko Vukina. Yeah.
U ozbiljnosti života, kada nama ponestane volje i osjetimo težinu ljudske slabosti, kada svijet postane sve samo ne igra, kada nam se lomi duša jer sve zlo rešeta našu vjeru, nadu i ljubav, a pogledi nam se vlažni od suza zalijepe za zemaljsku prašinu i zapnu u blatu grijeha i nesreće, kada se sve oko nas raspada, tako vjerodostojno zvuče riječi, da znate da od svog ispraznog načina života niste otkupljeni nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista. Ženska klapa, pjevam u hvalu. Večeras na predivno putovanje. Odveli su nas na Isusov dlan, podigli u sjenu njegovih trepavica. Vodili nas u iskustvo slatkoće osjetilne prisutnosti Boga i u avanturu zajedničkog traganja ovim svijetom za susretom s njime. Našli smo se napokon pred dokazom najizvornije ljubavi, objavljene u presvetoj krvi. I što bismo sada mi mali ljudi mogli reći. Neka nam u tome pomogne muška klapa.
se što ću reći, kad se budemo gledali, oči u oči, ja i ti, što ću tada reći, hoću li izdržati, kad se budemo gledali, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjeka Bog, da si ti i džunglama ovoga svijeta, za put svjetlosti. Kao što je Gospodin išao pred Izraelcima danju u stupu od oblaka da im put pokazuje, a noću u stupu od ognja da im svijetli, tako za hrabrost i snagu naših koraka imamo dva stupa, dvije svjetiljke koje nas usmjeruju sljedeće pjesme. Posredstvom biblijskih psalama sa sobom nosimo svjetlo Božje riječi, a u najljepšem izrazu ljubavi, u svetoj Euharistiji, otkrivamo snagu sakramenata. Na tom tragu, sretan put žele nam naši domaćini 89. psalmom i pjesmom Volim te, ispred i iza hoda u svjetlosti. Thank you.
porazno kakvu moć ima mladost. Ja vas molim još jedan pljesak jer mislim da stvarno to zaslužuje. Prije 10 godina, otprilike baš kad je nastala pjesma U svjetlosti hodimo, koju smo malo prije čuli, upravo na ovom svetištu, u sredini ljeta, dogodilo se nešto neočekivano, što evo, ja nisam zaboravila unatoč svojim senilnim godinama. Ludbreški tavanaši, to je zajednica mladih, imali su ovdje svoj subotnji večernji susret i naš dragi prijatelj Bruno u jednom je trenutku zapjevao ni više ni manje božićnu pjesmu. Radujte se, narodi. Slijedio je najprije smijeh, onda iznenađenje, a onda su ostali prihvatili, pa se svetištem usred ljeta orilo i Betlemu pristupljuje. Nakon glasa opominjanja odraslijih, pod navodnicima, misli bo neko da nismo pravi. Zakaj to lepo perlemo? A fantastičan je bio Brunov odgovor, a zakaj ne bi? A zakaj ne bi rekli da nije pravo to kaj nam svet nameće da je pravo, da je normalno, nego je pravo to što u srcu osjećamo da nam govori Bog? Zakaj ne bi iznenadili svijet? Zakaj ne bi pjevali iz srca i kad smo veseli i kad nas u grlu steže i kad nas komarci grižu i kad nam je jako vruće? Zašto bismo se sramili reći volim te Isuse? Zašto ne bismo Božjom ljubavlju oduševili i vatrom Duha Svetoga zapalili svijet? Pjesma Vatra. Hvala što pratite kanal.
nastupamo sa ovim dragocjenim poticajima ponosno i pobjedonosno, ususret novim izazovima, na srcu mi je zahvaliti dragom Bogu na daru ove mladosti, na daru njihova poleta, radosti i prelijepoga svjedočanstva. Hvala i svima vama koji ih podržavate, posebno njihovim roditeljima i obiteljima, župniku, velečasnom Kristijanu i velečasnom Petru. Najbolje će biti da vam oni sami izraze svoju zahvalnost. Molim Juditu Havajić, moj ponos, da vam se obrati. Pri kraju ovog nezaboravnog susreta, u ime Pjevačkog društva Mladih Trinitas, zahvaljujem svima koji ste nam na bilo koji način pomogli organizirati 27. po redu Festival duhovne glazbe Duga. Od srca hvala našoj župi, župniku Kristijanu Stojku i velečasnom Petru Mlakaru, našim časnim sestrama, posebno sestri Karli, na svim idejama i pomoći. Velika hvala svim sponzorima, gradu Ludbregu, Foto Novaku na snimanju, pekarama Jovija i centar na okrepi za izvođače, OPG-u Mesarić i HEP-u. Hvala Dariju Jemreku na postavljanju i upravljanju razglasom i Radio Ludbreg na podršci, predstavnicima medija i posebno Uredu za medije Varaždinske biskupije. Iskrena hvala dirigentu i autoru aranžmana, Damjanu Turkoviću, na svim naporima da spomenuti Edija Vugrinca koji je također sudjelovao. Na svim naporima i uloženom trudu u pripremanju zbora, kao i svakom izvođaču, sviračima, pjevačima i solistima. Hvala vam što ste nesebično dali svoje vrijeme i svoje srce da se proslavi Gospodin u ostvarivanju još jedne Duge. Od srca hvala voditeljici Jasminki Vugrinec na pisanju i vođenju programa. Hvala animatorima na dijeljenju letaka uz osmijeh prije i tijekom samog festivala. Hvala i vama, dragi gosti, što nas uvijek vjerno pratite i podržavate. Najveća hvala dragom Bogu koji je razlog svake naše note, pjesme i zajedništva u radosti. Hvala od srca. Bolje od svih nas vidi i zna koliko je u ovu večer uloženo truda, žrtve i ljubavi. On neka vam svima uzvrati, a ja neću oduzimati vrijeme jer ako im od srca zaplješćemo, još će nas jednom pjesmom razveseliti Trinita sa svojim prijateljima. Do novog susreta, pozdravljamo vas od srca. Uvijek je hvaljen Isus i Marija. Thank you.
Očitaj još jednu. Aj, bom još jednu vdrapili. Oh.